Koncert broj 3. Utorak, Hrvatski glazbeni zavod, 20 sati. Evo ga, St. Martin de Fields u Zagrebu, ali i u Londonu, pa je tako 15. siječnja i za 2019. Taj ciklus koncerata u londonskome koncertnome prostoru otvorio hrvatski gitarist Srđan Bulat, ovdje nazočan u emisiji 7 dana glazbe, a sve povodom i zagrebačkoga recitala, čuli smo u HGZ-u utorak. Dobro nam došli, maestro Bulat. Evo, dobar dan, hvala vam na pozivu. Pa, lijepo je to čuti, jedan hrvatski umjetnik otvara jedan ciklus u prestižnom prostoru i prestižna imena. Kako je bilo? Tako je, meni je svakako uvijek velika čast nastupiti, ne, bilo gdje sada, ali pogotovo u Londonu. Taj grad me vežu zaista brojne lijepe uspomene. Tamo sam i dovršio studij na Kraljevskoj akademiji i za sada ide dobro taj plan da svake godine zadržavam jedan taj koncertni kontakt sa tim velikim gradom. Ovoga puta sam imao čast otvoriti sezonu 2019. u prestižnom St. Martin in the Field, koji me pozvao taj ciklus društvo ILAMS, dakle Iberian i Latin American Music Society. Jer su me čuli i tijekom studija u Londonu, zapamtili su moje nastupe i tu moju prije svega španjolsku glazbu, i sa tim sam se programom predstavio u Londonu, a onda nas u Zagrebu čeka jedan malo, recimo tako, drugčiji repertoar. E, sada čujemo šta pripremate za Gitara Viva. Gitara Viva je zapravo jedan, ako ga možemo nazvati, klasičan solistički recital, barem u prvom dijelu nastupa. Predstavit ću se sa etidom Giulia Regondija, koje jako često spominjem kao jednog od mojih omiljenih gitarista skladatelja. Zatim taj španjolski program u jednom, recimo tako, manjem opsegu, En Los Rigales, velikog Joaquina Rodriga, te sonata romantika meksičkog skladatelja Manuela Marije Poncea. U drugom dijelu nas čeka nešto malo drugčije. Ta, rekao bi, čuvena, suvremena glazba, nadam se da ljudi će vidjeti da to stvarno nešto jako vrijedno, da neće otići nakon prvog dijela koncerta kad vide što ih čeka u drugom, jer smatram se radi o zaista vrlo zanimljivom programu. Dakle, Igor Stravinski na početku, njegova Elegija. Imao sam priliku svirati evo 3 puta u Rusiji prošle godine, u Sankt Petersburgu, u Ekaterinburgu i u Moskvi. Zatim, nova skladba Berislava Šipuša za solo gitaru, jedna je njegova prva skladba za solo gitaru, Fantazija Kvazina Sekvenca, koju sam praizveo prošle godine u Osoru. Te me to jako veseli zagrebačka premijera, jedna, mogu reći, jako zanimljiva i odlično napisana skladba. I na samom kraju programa još jedno čuveno djelo, remek djelo, Nocturnal prema Johnu Dowlandu, velikog Benjamina Britena. Jedna od, mogu reći tako, mojih poznatijih skladbi, i svirao sam je priličan broj puta, kako u Zagrebu, tako i na međunarodnim pozornicama, ali evo nisam je predstavio već neko vrijeme, tako da me to i veseli taj ponovni nastup ovog zaista vrlo važnog dijela gitarističke literature. Tome već dosta vremena kada sam prvi put i upoznao Srđana Bulata i s njim razgovarao, i moram vam reći da me iza toga prvoga susreta pa nije iznenadila, ali da sam bio i pomalo i uzrujan, ako tako smijem reći, jednom specifičnošću nastupa Srđanova i u tome razgovornom dijelu. Srđan Bulat je dalmatinac, ima ili je imao barem tada jednu nakonotu
sarkastično-ironičnog pristupa i prema nekim pitanjima i prema nekim temama. Ili ja to osjećam, moje Srđane, jednu omekšalu situaciju. Drugčiji ste mi, je li to znači sazrijevanje, je li to znači promišljanje drugčije i vremena i prostora u kojemu djelujete? Pa moguće, neko bi drugi rekao, čak i nadam se da je nešto malo bolje ili naprednije. Mislim da je taj nastup bio prije 6 godina, da o kojem govorimo, otprilike. Recimo, mislim da je bio 12. mjesec 2012. I vi znate i datum točno. A to što je bio kraj prvog trimestra na Akademiji u Londonu, pa ima tu dosta sjećanja. Dobar. Jedna izvrsna koncertna turneja u Španjolskoj je bila neposredno prije tog nastupa u Zagrebu. Da, nešto je drugčije. Da li je bolje? Ne znam. Ali je drugčije. Razmišljanje je malo drugčije. Dosta se toga je dogodilo. Međuvremeno jako puno dobrih, ali i manje dobrih i ugodnih stvari ili događaja. Sve to utječe na umjetnika. Ono što je mene uvijek zanimalo je način na koji umjetnik, uvijek govorim o skladateljima, o izvođačima, o slikarima, književnicima, o svim raznim područjima tog tipa djelovanja, na koji način životne okolnosti i sredina utječu na stvaralaštvo. Mislim da nekad neki malo ljepši, ružni izraz za upotrebi naivno promatramo neka djela koje jedne zasebne entitete. To je sve jako lijepo u teoriji, ali zapravo praksa koju mi nazivamo često život znači nešto drugo. I sa vremenom, pogotovo od tog razdoblja od prije 5 ili 6 godina, me sve više počelo zanimati to područje. Tu govorim ne samo o gitaristima, već o umjetnosti općenito. Jako zanimljivo područje. Zanimljivo će biti čuti ponovno Srđana Bulata i utorak u HGZ-u u ciklusu Gitara Viva. Koncert počinje u 20 sati. Srđan Bulat u Splitu živi i dalje? Tako je. Većinom vremenom. I zarađuje za kruh ili je još uvijek slobodan umjetnik? A dobro, rekli bi, kome je lako danas? Što se tiče zarade, prihoda, velike uspješnosti, svi imaju neki svoj teret. Pa tako je ovo vrlo specifično zanimanje, samostalni umjetnik. Lijepo zvuči. Jeste li ili niste? Jesam. I dalje. I dalje to možete. I dalje sam živ, tako da možda život pokazuje da mogu, ali nije lako. Oko toga ćemo se svi složiti, da. Nije lako, naravno, ali eto, biti u Londonu, pa onda opet u Zagrebu, onda opet u Španjolskoj je. Tako je, da. Nekome vrijeme nije bilo tamo, od kako sam prestao ići na međunarodna natjecanja prije nekoliko godina. Bilo je par, recimo tako, izoliranih nastupa, a ovo je baš koncertna turneja. To me stvarno jako veseli i opet me veseli da mogu spojiti znači, dvije velike ljubavi. Kada? To je 3. i 4. mjesec ove godine, 2019. Spajate dvije velike ljubavi, a to? Španjolska glazba i hrvatska glazba. O, pa lijepo. I onda će biti... Od brojnih ljubavi, to su dvije koje ćemo sada izdvojiti kao malo istaknutije. Španjolska glazba je za mene, ne bih rekao sve, ali jako važna. A onda, recimo, pogotovo u posljednjih tih 5 godina, sve više glazba suvremenih hrvatskih skladatelja. Nju svijem iz dva vrlo očigledna razloga. Jedan je to da je glazba iznimno kvalitetna. Hoće li se neko složiti s tim ili ne, to je druga stvar, to čak nije ni moj problem više. Ali je apsolutno iznimna. A drugi vrlo praktičan razlog je zbog te manje, ne bih rekao priznatosti, ali poznatosti skladatelja, a onda sukladno tome njihovih dijela, ne izvodi ih toliki broj ljudi. A moje mišljenje je da bi to neko mogao izvoditi, da bi bilo dobro da se čuje. To je jako lijepo zapravo čuti da je jedan mlad čovjek, jedan umjetnik, jedan gitarist, tako srčano brani boje i hrvatske glazbe, tako u ostalom pisane posebno za vaš instrument. Apsolutno, da.